Draga braćo i sestre iz Janjeva, gdje god bili u Janjevu, u Hrvatskoj, bivšoj Jugoslaviji i cijelom svijetu. Danas slavimo najveći blagdan i svetkovinu kršćanske vjere, Uskrs, u slučaju Krista Gospodina, koji je za nas umro da bi nas otkupio, da bi nam osigurao nebesku slavu i domovinu. Mi koji u njega vjerujemo, nadamo se da ćemo to i postići. Zato vam od svega srca želim sretan i blagoslovljen Uskrs. Želim da njegova milost u svom srcu djeluje. Jer je tako da možemo živjeti životom iskrenim, poštenim i dobrim. Da nas Gospodin prihvati kao svoju ljubljenu djecu i jednoga dana da nas uzme k sebi u nebo. Ali zato trebamo živjeti. Mi smo svjesni da smo podloženi grijehu, ali imamo mogućnosti da dobijemo oproštenje grijeha i zato znamo od srca kajati. Kajati zbog grijeha. Neka uskrsni blagdani koji su najveća svetkovina i najveći dar Krista Gospodina svima nama i umro za nas da nas otkupi, da nas spasi, da i nama pomogne da i mi jednoga dana uskrsnemo da nam život vječi. Zato da bih od srca želim sretan i blagoslovljen Uskrs, neka vas Gospodin uvodi kroz život, neka vam daje svako dobro i duhovno i tjelesno, materijalno. Zato vam želim podijeliti svoj blagoslov kao svećenik u ime Krista Gospodina, blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sačuvaj sve vas i vodi vas kroz život i oslobađa vas. Amen. Izlazak, prolazak i ulazak. U Starom Zavjetu slika je to židovskog naroda koji izlazi iz egipatskog ropstva, prolazi po suhu kroz Crveno more i ulazi u obećanu zemlju. To je slika. Ispred te slike dolazi stvarnost koja se događa u Isusu Kristu. On svoje muke i smrti na križu izlazi, prolazi kroz grob i ulazi u novi život. To je uskrsnuće.
I mi koji vjerujemo u Isusa Krista imamo vazmeno otajstvo. Na nama se to vazmeno otajstvo događa. Iz grijeha smrti po krštenju, polijevanju ili uranjanju vodom krstom ulazimo u milosni život. Tako smo cijepljeni na Isusa Krista, života vječnoga. On je pobjedio smrt. I mi pobjeđujemo smrt vjerom u njega uskrsnoga. Kršćani rado vole slikom prikazati uskrsnuće Isusovo. Tako jedan od simbola ili slika Isusova uskrsnuća jest jaje. Pravo ono doziva pamet čovjeku kako pile razbija ljudsku i izlazi van da živi. I Isus mrtav razbio je pečat i kamen groba i izašao je van. Braćo i sestre, Uskrsnost poziva da živimo novim životom. Ono što smo do sada činili grijesima svojim, umrimo da živimo milošću Hristovoga Uskrsa. I da mi uskrsnemo. Svima Janjevcima ovdje u Kistaju i u Janjevu i u Zagrebu, diljem naše domovine i po svijetu, želim sretan i blagosloven Uskrs. I nas zazivam Boži blagoslov u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Aleluja. Sestre, ovih dana smo razmatrali koliko nas Gospodin voli. Razmatrali smo njegovu muku i što je on sve učinio od onoj Getsemanske ure, od onoga krvavog znoja, pa sve do križa velikoga petka, svu onu agoniju silnu. Pokazao nam je da je sve to pretrpio da bi nam pokazao koliko nas voli. Naš divni i veliki spasitelj. I treći dan je Uskrsnuo. Evo danas je taj dan. Slavimo Uskrs. Zahvaljujemo Gospodinu što je na današnji dan raskinuo okove smrti, širom nam otvorio vrata neba, kao pobjednik ušao nebo i nas čeka da uskrsnemo i mi. Ali da bi uskrslili, moramo proći naš križni put. Ali na našem križnom putu je On. On je onaj koji nam pomaže nositi naš križ, koji nas potiče
da sjedinimo našu patnju sa njegovom, da bi dočekali i mi zoru uskrsnuća. Pa molimo se Gospodinu, budimo mu vjerni, budimo radosni današnji dan. Neka radost ovoga uskrsloga dana uđe u svako srce. Da nas ispuni on svojom ljubavlju, svojom snagom, da možemo ići naprijed, da se možemo još više darivati, da budemo zaista Božji ljudi, Božja djeca, koja će ljubiti svoga Gospodina iznad svega i koja će ljubiti svoje bližnje. Evo, nek nam Gospodin pomogne da porastemo u toj njegovoj ljubavi i da jednog dana budemo s njim, svi sretni u nebu. Pa s tim mislima želim svima sretan i blagoslovljen Uskrs. Pozdravljam sve naše župljane, Istanja, Nunića i Ervenika, sve Janjevce u Hrvatskoj i izvan Hrvatske, sve ljude dobre volje, sve naše prijatelje. Želim svima, evo, zbilja sretan i blagoslovljen Uskrs, da vam Gospodin da snagu da budete još više njegovi. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Radujmo se jer On je uskrsnuo. Amen.